Vlada je danas usvojila predlog za davanje saglasnosti za pokretanje postupka prodaje dva vozila Mercedes Maybach koja su u državnom vlasništvu. Ministarstvo financija i socijalno staranje je zaduženo da angažuje procenitelje iz tehničke oblasti koji će procijeniti vrijednost predmetnih vozila i da oformi komisiju za prodaju do naredne redovne sjednice vlade. Nakon toga bit će objavljen međunarodni javni poziv za učešće na javnom nadmetanju. Javni poziv će trajati 8 dana, a nakon toga će biti organizovana javna aukcija u PR centru vlade na kojoj će javno i transparentno biti odabran najbolji ponuđač. Sredstva od prodaje ovih vozila bit će uplaćena u budžet Crne Gore, a koristit će se za pomoć ugroženim građanima i unapređenje socijalne pravde u državi. Čekajući pravdu, pravda dođe.